Dobro večer, dobrodošli na još jedno druženje u Zbagavaditu. Drago mi da ste uspjeli doći i dobrodošli vi koji nas pratite preko prenosa na Facebooku. Tjedan dana je prošlo brzo, meni, barem, zbog intenziteta događanja, putovanja i tako. A sad ćemo probati otići na još jedno duhovno putovanje uz Bhagavad Gita. Diskutiramo na temu peto poglavlje. Karma yoga, djelovanje u svjesnosti Krišne. Pokušat ću pričati glasnije jer sam dobio opaske da se slabo čuje preko streama. Ako se sjećate, pričali smo o tome da je u ovom poglavlju vrijednost tog što nije veliko i možda je nadahnjujuće proučavati ovo poglavlje jer je Krišna zapravo jako kondenzirao duhovno znanje na način da praktično ako apsolviramo znanje ovog poglavlja, možemo naučiti živjeti na duhovnoj razini, čak i bez da proučavamo ostatak Bhagavad Gita. Ali vjerujem da svatko ko otkrije draž ljepote duhovnosti i Bhagavad Gita želi iznova čitati, jer je zapravo prekrasna, nadahnjujuća. I glavna tema zadnji put je bila kako karma yoga, točnije kako djelovanje, ima svoje gradacije u duhovnoj kvaliteti, možemo to tako reći. I objašnjavali smo da prva sugestija Arjuni je da djeluje iz dužnosti, pa zatim da napusti vezanosti za krajnji ishod i onda da djeluje iz dužnosti bez vezanosti iz ljubavi prema Krišni, shvaćajući kako je sve povezano s Krišnom i u konačnici da djeluje na razini potpune ljubavne predanosti, što se naziva zapravo bhakti yoga. I u tom kontekstu karma yoga i bhakti yoga postaju isto. Iako u svojim preliminarnim razinama karma yoga jest različita od bhakti yoga, ali na razini potpune predanosti Bogu, u principu sve djelatnosti koje bhakta čini su akt ljubavi prema Bogu. Jer je njegova svjesnost potpuno povezana s Krišnom. I ne samo to, već na toj razini čak nema više razlike niti između gjana joge i karma joge, kao što smo pročitali zadnji put. I zadnji tekst koji sam pročitao zadnji put: osoba s božanskom svjesnošću, iako gleda, sluša, miriše, jede, hoda, spava i diše, uvijek u sebi zna da zapravo ništa ne čini, jer dok govori, volju nuždu prima ili otvara i zatvara oči, uvijek zna da samo materijalna osjetila dolazi u dodir sa svojim predmetima i da je od njih odvojena. Prabhupada piše: osoba svjesna Krišne utemeljena je u čistom stanju postojanja i zato nema nikakve veze s djelatnostima koje ovise o pet izravnih i neizravnih uzroka: vršitelju, djelatnostima, situaciji, uloženom naporu i sreći, jer transcendentalno služi s Krišnom s ljubavlju. Premda naizgled djeluje svojim tijelom i osjetilima, uvijek je svjestan svog pravog položaja. Uvijek je svjestan svog pravog položaja djelovanja na duhovnoj razini. U materijalnoj svjesnosti osjetila su zaokupljena osjetilnim ugodama, ali u svjesnosti Krišne zaokupljena su zadovoljenjem Krišnih osjetila. Zato je osoba svjesna Krišne uvijek slobodna, iako je naizgled obuzeta osjetilnim djelatnostima.
gledanje i slušanje, djelatnosti su osjetila za stjecanje znanja, a kretanje, govorenje i obavljanje nužde, djelatnosti su osjetila za djelovanje. Na osobu svjesnu Krišne nikada ne utječu djelatnosti osjetila. Ona ne može ništa raditi osim služiti gospodina, jer zna da je gospodinom vječni sluga. Možemo reći da je to zapravo zanimljiv iskustveni fenomen. Znači, kada činimo neke djelatnosti u ovom svijetu, možemo razmišljati o bilo kojoj djelatnosti ili djelatnostima koje smo činili prije dodira s duhovnim znanjem. Dakle, činimo određene aktivnosti s određenom namjerom. Namjera je stjecanje nekog rezultata. Taj rezultat može biti, ne znam, ako gradite kućicu, da na kraju imate tu kućicu. Ako obrađujete vrt, da imate gredice u koje ste posijali gredice. Ako odlazite na posao, da obavljate određene djelatnosti na radnom mjestu i krajnji ishod je da osim što ste, ovisi koji posao radite, ako podučavate, krajnji ishod je da ste prenijeli znanje i da su učenici primili to znanje. Ako radite u proizvodnji nekog stroja, onda krajnji ishod je da dobijete taj stroj gotov. Ako ste, ne znam, u turizmu, onda je krajnji ishod da vam dođu turisti, konzumiraju ponudu koju, što god već. Ako ste pekar, krajnji ishod je da dobite štrucu kruha koja je jestiva, fina, ukusna. I osim što ste dobili taj neki proizvod, odnosno rezultat rada, dobivate i naknadu za taj rad. I osoba živi tako iz dana u dan i između tih aktivnosti ima neke druge aktivnosti, neke od tih aktivnosti su razvojno, da li što god već. Međutim, kada osoba dođe u dodir sa duhovnim znanjem i doda dimenziju Krišne, odnosno Boga u svoj život, i nauči umjetnost djelovanja za zadovoljstvo Boga, sve se zapravo mijenja. Kao što sam rekao, zanimljiv fenomen je da čovjek razvija sposobnost vidjeti sve odnose s Bogom. Znači, i prije duhovnog znanja je sve bilo u odnosu s Bogom. Ono što čini razliku je da tog nismo bili svjesni. Zar ne? Dakle, izvanjske okolnosti su nise promijenile. Promijenile su se unutrašnje stvari. Ali taj unutarnji pogled na život i svijet mijenja zapravo naše sustave vrijednosti, mijenja također i našu svjesnost na različite načine, mijenja također i naše osjećaje. Iste funkcije uma, misli, osjećaje i želje su tu, ali su sada povezane s Bogom. I sve to donosi značajne promjene u život čovjeka. Donosi mu mir. Stvarni, istinski mir. Jer nemir nastaje od vezanosti za objekte osjetilnog opažanja, od vezanosti za konzumiranje predmeta osjetila kroz medij osjetilno ude i doživljaj senzacije zadovoljstva na razini uma. I nemir nastaje kada smo vezani da dobijemo neko zadovoljstvo i ono izostane. Nemir nastaje zbog toga što smo stalno u potrazi za žudnjom, odnosno u žudnji, krivo sam formulirao, u žudnji za nekim zadovoljstvom i u tuzi boli kad to neko zadovoljstvo izostane. Dakle, sve što činimo, mi postajemo vezani za to na materijalnoj razini svjesnosti.
I ta vezanost stvara veliki nemir. Kada naučimo vidjeti sve u odnosu s Bogom i kao što je ovdje rečeno da i tekst ranije, duša koja djeluje s predanošću i koja vlada svojim umom i osjetilima, ne, pardon, ne ta, pardon. Ne, sljedeći tekst, pardon. Onaj tko vrši svoju dužnost bez vezanosti, predajući rezultate svevišnjem gospodinu, ne podliježe utjecaju griješnih djela, kao što lotosov cvijet ne dodiruje voda. Znači, lotosov cvijet raste iz vode, znači iz zemlje u vodi, i naizgled je na vodi i voda ga ne dodiruje, kao da pluta na vodi. I taj primjer se koristi da bi se objasnilo kada osoba djeluje za zadovoljstvo Boga, ona jednako tako angažira svoja osjetila i čini, stvara određene plodove svojim djelovanjem, kao i u nedostatku znanja o Bogu, ali nije dirnuta posljedicama tih djelatnosti. Dakle, osim tog što smo vezani za krajnje ishode svog djelovanja, jer smo u nedostatku duhovnog znanja usvojili mentalitet uživatelja i kontrolora i vršitelja djelatnosti koji uživa u plodovima svog djelovanja. Dakle, vezani smo da stvorimo neki plod i nesretni smo ako taj plod nije učinjen. Mi smo također pod utjecajem suptilnih zakona uzročno-posljedičnog djelovanja. Dakle, svaka aktivnost, kao što, ako se sjećate, rekli smo kao sijanje sjemena koje ne daje odmah plod, već nakon nekog vremena. I nerijetko plod materialističkog djelovanja nije ugodan. I kad dođe posljedica tog, neugodna posljedica takvog djelovanja, to stvara bol, patnju, probleme. Međutim, osoba koja djeluje za zadovoljstvo Boga više nije pod utjecajem posljedica svog djelovanja. Zato što sve što čini, čini kao akt ljubavne predanosti. I stoga i konačni rezultat doživljava kao očitovanje božanske milosti i stoga i taj rezultat nudi Bogu. I možemo činiti naizgled iste aktivnosti kao i prije nego što smo imali duhovno znanje, ali stječemo drugačiju vrstu rezultata, osim plaće i ne znam čega sve ne, ali stječemo te duhovne vrijednosti koje su nemjerljive. Dakle, unutarnji mir, osjećaj zadovoljstva, osjećaj stvarne svrhe vrijedne življenja. Također osjećamo da je zapravo sve što nam se događa put povoljnosti za naše duboko povezivanje s Bogom. Sve životne situacije postaju put povoljnosti. Neki od vas, ako se sjećate, u Golokadami Aventuru smo slušali predavanje na temu Tathenu Kampham Susumikshamano, prvu večer, stih u kojem gospodin Brahma objašnjava: osoba koja strpljivo podnosi posljedice svojih prošlih djelatnosti i dalje svoj život posvećuje Bogu, postaje, kako se to kaže, legitimni nasljednik duhovnog postojanja. Točnije, odlazak u duhovni svijet postaje njeno nasljedno ili zagarantirano pravo. I komentatori objašnjavaju da kad neko koje dijete prirodno nasljeđuje imovinu roditelja koji napusti tijelo, dovoljno je da je živ. I jednako tako osoba koja strpljivo podnosi posljedice, karmičke posljedice i dalje uzima utočište u Bogu, duhovna realnost, duhovna svjesnost postaje njeno zagarantirano pravo. Sposobnost da strpljivo podnosi karmičke posljedice leži u činjenici da je svjesna
da je svrha postojanja zapravo djelovanje za zadovoljstvo Boga, služenje Boga, i shvaća da i te naizgled nelagodne situacije su nelagodne samo iz perspektive umne percepcije i osjetilne percepcije, percepcije materijalne ugode. I stoga će Chaitanya Mahaprabhu objašnjava da dobro i loše je zapravo manodarma. Manodarma je termin koji označava religija uma ili dharma, prirodno funkcioniranje uma. Stalno prihvaćanje, odbijanje, osjećaj dobro, loše, to je zapravo percepcija uvjetovanog živog bića kroz filtere osjetila i uma. Kada je osoba u duhovnoj svjesnosti, ona različite izazovne životne situacije ne vidi kao nužno loše, nego kao situacija koja je tu, koja se izmjenjuje kao što, znači dobro i loše, ugodno, neugodno se izmjenjuje kao što se izmjenjuju vremenske prilike. Zamislite koja je paranoja da svaka vremenska prilika nas pogodi emocionalno ili da je doživljavamo jako dramatično. Joj, danas je sunce. Joj, sutra je kiša, ili obrnuto. Joj, danas je sunce. Joj, sutra je kiša. Stalno. To je jako, jako uznemirujuće stanje postojanja, zar ne? Ali prosječno ljudsko biće jednostavno živi sa spoznajom da su to normalne pojave i ne daje previše značaj toj situaciji. Takve situacije nije ono kao, danas je kiša, danas ne mogu ići na posao. Kiša je, ljudi. Zamislite da ste u takvoj situaciji. Ili danas je kiša, danas ne mogu skuhati djeci ručak. Ne razmišljamo na taj način. Prosječan čovjek ne razmišlja na taj način. Da, možda smo izraziti meteoropat i onda to ima malo dramatični učinak na našu svjesnost, ali u principu ne. U načelu ne. Čovjek živi s tim. Isto tako, kada je osoba utemeljena u duhovnoj spoznaji, u duhovnom znanju, te izmjene dobrog i lošeg, sreće i nesreće, komfora i diskomfora jednostavno doživljava kao izmjene vremena i ne posvećuje veliku pažnju tom. Već je usredotočena u svojoj namjeri da djeluje za zadovoljstvo Boga, da djeluje u ljubavnoj razmjeni s Bogom i zapravo svaku situaciju vidi kao priliku ili mogućnost da živi život predanosti Bogu. Ako se sjećate, zadnji put sam dao primjer, recimo da ste u parku negdje i čitate neku dobru knjigu koja vam je privukla pažnju. Oko vas se događa jako puno stvari, cijeli život se odvija oko vas. Različite dinamične stvari, prolaze auti, tramvaji, ljudi, roditelji sa djecom u kolicima, tamo ne znam, netko pjeva, netko svira gitaru, ne, ali vi ste u svojoj priči potpuno usredotočeni u svojoj realnosti. U realnosti knjige ili priče koja vas je privukla. I na isti način zapravo djeluje osoba na duhovnoj razini svjesnosti. Ona čini različite vrste aktivnosti i sve ih čini kao akt ljubavne predanosti Bogu. I to stanje postojanja je duhovna razina svjesnosti i to stanje postojanja je najprirodnije stanje postojanja za živo biće i u tom stanju postojanja živo biće može doživjeti iskustvo narastajućeg zadovoljstva jer živi u stalnom dodiru sa izvorom sveg zadovoljstva, to je Bog. I to je zapravo svrha ljudskog oblika života, možemo tako reći. Krišna dalje opisuje kako, pardon,
Prabhupada se referira na termin brahmani, onaj tko vrši svoje dužnosti bez vezanosti. Originalni sanskritski tekst je brahmani adaya karmani. Ovdje brahmani znači u duhovnoj svjesnosti, odnosno svjesnosti Boga, svjesnosti Krišne. Materijalni svijet, cjelokupno očitovanje tri guna materijalne prirode, koje se stručno nazivaju pradhana, vedske himne, sarvam hya etad brahma, Manduke Upanishada 2, tasmad etad brahma nam rupam, anamcha jayate, Mundaka Upanishada 1.2.10, te Nama Yonir Mahad Brahma, Bhagavad Gita 14.3, pokazuju da sve u materijalnom svijetu predstavlja očitovanje Brahmana, premda se posljedice različito očituju. Dakle, čak i o tome smo pričali zadnji put, da ta svjesnost, duhovna svjesnost, uključuje da vidimo sve odnose s Bogom, a to znači da i cijela očitovana realnost je zapravo očitovanje božanske moći, uključujući naše grubo tijelo, naše suptilno tijelo i sve što vidimo oko sebe. Dakle, ovaj harmoniji, kad na njemu pijamo šlager sezone, je materijalna stvar. Kad na njemu slavimo Boga, on postaje tadijanam ili postaje parafernalija za služenje Boga. Postaje ekspanzija sandini božanske energije koja je otjelovljena u Balaramu i onda će vam Bhakti Yogi reći nemoj to dodirivati stopalom jer to je Balaram, Mridanga, sve što se koristi za služenje Boga postaje zapravo božansko, možemo tako reći. Kao što cijela duhovna realnost uključujući duhovna tijela stanovnika duhovnog svijeta su očitovanje te sandini šakti ili bala šakti. Isto tako, sve što uključujemo u službu za Boga dobiva istu kategorizaciju, možemo to tako reći. Ista je kategorija. I to je fascinantno. Prabhupada daje jako jednostavan primjer. Vidite lijepu ružu i pomislite, o, divna ruža, želim ga pomirišati. To je običan cvijet i materijalan je. Kada vidite prekrasnu ružu i divite se fascinantnom kreatoru koji je stvorio tu fascinantnu kreaciju i želite tu ružu ponuditi kao akt ljubavi Bogu za zadovoljstvo Boga, ta ruža postaje duhovna. I kada ju pomirišite, ona vam uzdiže svjesnost. Tako jednostavno. Mijenja se zapravo, kategorijski se mijenja nešto iz jednog u drugo, iako je ista stvar. To je zanimljiv fenomen. I to je moć svjesnosti. Baš sam danas slušao jedno predavanje mog dragog kolege, prijatelja Gadadara Markusa Šmikea, koji je zapravo radio jednu komparaciju Jungovog naučavanja o svjesnosti i kvantne fizike. Zaboravio sam autora nekog izuzetno važnog dijela o kvantnoj fizici, gdje objašnjava da zapravo svjesnost i kvantna fizika egzistiraju u istom kontekstu. Dakle, svjesnost ima moć određenu očitovanje materije pretvoriti u nešto drugo. I to se može doživjeti kao drugačije iskustvo. Kao što sam rekao, dakle, aktivnosti materijalnog postojanja nam daju neku radost kad smo stvorili neku kreaciju i dobili još plaću za to, super, savršeno. Međutim, kada djelujemo u duhovnoj svjesnosti za zadovoljstvo Boga, onda dostižemo transformacije na puno suptilnim razinama. I osjećamo zapravo da živimo van ove realnosti. Da nismo dirnuti zakonitostima ove realnosti.
živimo život zapravo potpune duhovne probuđenosti. Dakle, Brahman, vratimo se na ovo. Dakle, sve u materijalnom svijetu predstavlja očitovanje Brahmana, premda se posljedice različito očituju. Ne razlikuju se, premda se posljedice različito očituju, ne razlikuju se od svog uzroka. U Išopanišadi je rečeno da je sve povezano s vrhovnim Brahmanom Krišnom i da zato sve pripada samo njemu. Onaj tko savršeno dobro zna da sve pripada Krišni, da je on vlasnik svega, da je stoga sve namijenjeno služenju gospodina, prirodno nema nikakve veze s rezultatima svojih dobrih ili griješnih djela. Čak se i materijalno tijelo koje nam gospodin daruje za određene vrste djelovanja može upotrijebiti u svjesnosti Krišne. Griješne ga posljedice onda ne mogu okaljati, kao što vodu ne može dodirnuti, pardon, kao što voda ne može dodirnuti lotosov cvijet, iako u njoj raste. Gospodin je u Giti 3.30 rekao: Maji sarvani karmani sanjasya, posveti sve svoje djelatnosti meni, Krišni. Možemo zaključiti da se postupci osobe koja nije svjesna Krišne temelje na materijalnom shvaćanju tijela i osjetila, ali postupci osobe svjesne Krišne temelje se na znanju da je tijelo Krišno vlasništvo, te da se zato treba upotrijebiti za služenje Krišne. Ovo je izuzetno važno zato što na početnim razinama poimanja ove znanosti, kao što je Arjuna učinio elementarnu početničku pogrešku, zaključujući da je materijalno suprotno duhovnog, duhovno znači djelovanje, materijalno znači nedjelovanje, on je zaključio da je rješenje njegove tjeskobe, a tjeskoba je, ovdje su moji prijatelji, rođaci i tako dalje, ja sad moram sukobiti s njima i oduzimati im život. Vrlo zahtjevna situacija. On zaključuje, to je zaplitanje u materno postajanje, karmičke posljedice i tako dalje. Stoga želim napustiti djelovanje ovog svijeta i živjeti kao ispusnik u šumi. I Krišna objašnjava, ne. Dok govoriš učene riječi, naizgled učene riječi, zapravo ne shvaćaš da si u neznanju. I onda ga podučava kako se vidjeti u odnosu s njim. Dakle, istinska odvojenost nije averzija prema interakcijama, prema svemu što je kao materijalno, već istinska odvojenost, jukta vairagija, znači vidjeti sve u odnosu s Bogom i razviti vještinu sve povezati s Bogom, odnosno sve uključiti u razmjenu ljubavi s Bogom. I to je zbunjujuće za Arjunu, zato što interakcija sa predmetima osjetilnog opažanja prirodno stvara vezanost. To je Krišna rekao Arjuni. U dodiru sa predmetima osjetilnog opažanja osjetila postaju vezana. I sad, kako ne bismo bili vezani za materiju i poticani na materijalno djelovanje, onda nevezanost znači negiranje sveg što nas okružuje i umjetna vrsta odvojenosti. Ali to je jednako tako materialističko djelovanje kao i zato što i dalje vidimo to kao materialno, a ne kao duhovno. I zato je ovdje rečeno, Prabhupada citira nekoliko Upanišada koji potvrđuju da očitovanje čak i fizičke realnosti je očitovanje božanske energije. Ono što čini razliku između materijalnog i duhovnog je zapravo svjesnost. Ne sam predmet, već svjesnost kojom ga percipiramo. I kad čovjek nauči tu umjetnost, onda zapravo je u ljubavi sa svim. Onda ne vidi prijetnju pred sobom. To mora biti teoretsko ili iskustveno, mislim, to mora biti iskustveno, ako to je iskustveno, to je sasvim jedna nova dimenzija, jel? Ali Da. poanta kako dobiti to iskustvo? Prije nego što si došao, smo govorili o tome kako kada da je zapravo uloga duhovnog znanja i duhovnog učitelja koji je
otjelovljenje tog znanja, možemo tako reći, koji živi to znanje, je da učenika angažira u skladu s ovim znanjem u različite vrste djelatnosti i kada učenik djeluje u skladu s tim uputama, on stječe to iskustvo. Objašnjavao sam da stječe iskustvo mira, znači nema više uznemirenja. Jednostavno doživljava istinski mir, doživljava radost, sreću i ne samo sreću, već blaženstvo i prirodno razvija entuzijazam, odlučnost, postojanost nastaviti djelovati na taj način. I zato je rečeno da kao što nitko ne može postati liječnik hirovito, sam ću ja čitati knjige i naučiti kako biti liječnik. Tako isto je važno ne prakticirati duhovnost hirovito, već kroz primjer, sljedeći primjer učitelja, lanca učeničkog nasljeđa, učitelja iz prošlosti itd. jer nas oni podučavaju kako živjeti to znanje. To je cijela poanta. I čim ga živimo, znači imaš osobu koja mantra Hare Krishna, recimo, ali ne slijedi metodiku i treba će puno, puno duže vremena da pročisti svoju svjesnost i dođe do te razine svjesnosti, nego ako djeluje metodički prema uputama knjiga i primjeru koji učitelj postavlja, će to puno brže postići. Evo, mi danas smo ti i ja razgovarali o temi koja je povezana s tim. Dakle, ti u svojoj uvjetovanoj svjesnosti kreiraš svoju duhovnu praksu i svoj duhovni pogled koji je potpuno kriv. I posljedice mogu biti pogubne na kraju. Što primjerom nekim, što se misliš? Mogu da niz primjera. Jedan primjer je taj, da kao, primjer koji sam dao iz primjera Arjuna i on je, taj primjer je... Kako? Molim? Talibani. Pa evo, znači to je primjer. Da ti slijediš kao duhovni spis i tumačiš ga kroz filtere svoje uvjetovane svjesnosti uma. To od nas. Rekao si da ne može sve za njega si... Ne, mi smo pričali o nekoj temi, ali recimo jednostavan primjer je da prije dosta godina me nazvala jedna gospođa da je pomognem, da je muž napustio nju i djecu i jer je pročitao Bhagavad Gitu i otišao živjeti u šumu. Jer ne želi imati posla sa prljavim materijalnim svijetom, ne želi se kontaminirati sa materijalnim svijetom. Jer je kroz svoj filter čitao Bhagavad Gitu i onda netko ko je upućen se pita kako je mogao doći do tog zaključka kad je Krišna već na početku rekao Arjuna, ne, to je krivo. Ali naša uvjetovana svjesnost pronađe potvrdu za to, zato što ne živiš, ne prakticiraš to u skladu sa Sadhu Shastra Guru. I čovjek si kreira neke nove vrste duhovnih pravila, duhovnih zaključaka koji nisu uopće duhovni. I se vidi kao prijetnju duhovnosti. Sve postane prijetnja. Jer je kao sve materijalno. Međutim, osoba koja je duhovna svjesnosti ne vidi prijetnju, jer vidi zapravo sve odnose s Bogom. Jer je naučila kako vidjeti sve odnose s Bogom i naučila umjetno življenja na način da sve što čini, čini kao akt ljubavi prema Bogu. Bilo koja stvar. Recimo, primjer. Kućni ljubimac. Pes. Pas. Ako si vezan, to je moj kućni ljubimac i ne vidiš ga zapravo kao živo biće koje odnosu s Bogom, već si vezan na to, to je moj pas i ja i moj pas i sve to, onda je taj odnos materijalan. Ako ga vidiš kao duhovno biće, ovo živo biće mi je dovedeno u život i želim ga vidjeti u odnosu s Bogom i na taj način se odnosiš prema njemu, onda to živo biće je i onako duhovno biće i to živo biće ima mogućnost uz tebe se zdići na višu razinu svjesnosti iz tog tijela.
Znači, ti si u mogućnosti prekinuti mu karmički ciklus. Ne znam u kojem je on silaznom ili uzlaznom ta dživa. I pomoći mu da se uzdigne na duhovnu razinu. Na način da ga hraniš s hranom koja je ponuđena Bogu. Na način da ga tretiraš kao živo biće koje je vječni djelić Boga, da mu pjevaš Hare Krishna mantru i tako dalje. Na taj način to živo biće se uzdiže u svojoj svjesnosti. To je jednostavno tako. Ali ukoliko nemamo spoznaje, znanje i razumijevanje, onda to ne vidimo tako. Nego to je moj pas. Ili bilo što na taj način. Prijatelje, rodbinu, rođake, sve možemo vidjeti u odnosu s Bogom i vidjeti ih kao koncept ja i moje. Ali to fluktuira kod većina, recimo, brata, kako je ne mogu se reći za drugi. Ali nije možda, ono, to filozofski razumjeti, ali Da. još uvijek to ide, ja ne znam. A ono što čini razliku je opet svjesnost. Jer na putu bhakti imamo različite kategorije razvoja. I sukladno toj određenoj razini razvoja mi doživljavamo svijet na određeni način. Za nekog je prakticiranje duhovnosti zapravo slijeđenje određene ideje, koncepcije, ideologije, što god već. Za nekog je to stvarni život u potpunosti. I to se može vidjeti. To se može vidjeti kako mi zapravo korespondiramo na svijet koji nas okružuje. Strah, osjetljivost na različite vrste podražaja, sve to je rezultat da smo još uvijek prilično u materijalnoj svjesnosti. Neustrašivost, osjećaj slobode, osjećaj neopterećenosti, spontanost, jednostavnost, sve su to simptomi zapravo duhovno probuđene svjesnosti. Bez obzira na religijsku pripadnost, jer mi ovdje ne govorimo o religijskom sljedbeništvu, već govorimo o duhovnoj znanosti. O tome se radi. Se može osloboditi nekog ko ne slijedi, ne da ne slijedi, nego trudi se kao, kako bi rekao, znači biti kontradiktorno, mora nešto slijediti da bi se oslobodila, ali ovo je najdetaljnije koliko ja vidim, ipak ti ovo ima najviše, recimo neki katolik koji voli se Bogu, mora svaki dan, znači to će onda biti puno duži proces ili isto. Ne nužno, ovisi o dubini razumijevanja. Isus Hrist poučava isto bhakti, ljubavnu predanost Bogu. I zapravo Isus primarno podučava karma jogu. Odnosno, kombinaciju bhakti. Znači, djeluj s devocijom prema Bogu. Budi ono, djeluj, budi u svijetu, ali ne budi od ovog svijeta. Služi, djeluj, nesebično služenje, a jedna od glavnih praksi u kršćanstvu je molitva. Svrha molitve je da se ono, na dnevnoj razini povezuješ s Bogom, da se podsjećaš, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, budi volja Tvoja, ne moja. Kako na zemlji, kako na nebu, tako i na zemlji. Znači, duhovni svijet je svijet nesebičnog služenja na zemlji, isto svijet nesebičnog služenja. Samo treba razumjeti značenje tog i način na koji iskreni, istinski sljedbenici Isusa Krista primjenjuju molitvu tako da se podsjećaju kako Isus živio tu molitvu. Za neke druge tradicije ne mogu reći, za islam, za judaizam ne mogu reći, ali pretpostavljam da postoje isto prakse koje su u tom duhu. Znači, poanta je da bhakti ima, najčešće se primjenjuje kroz devet načina. Shravana, slušanje, pjevanje i tako dalje. Ali slušanje je u svakoj tradiciji najvažnije, čuti poruku. Jer ako ne čuješ, onda ne znaš kako primijeniti. Slušanje, čitanje, ista stvar. Znači, bez toga neko ko recimo živi ono, kad se vidi u dokumentarcu, neko ko živi u prirodi,
Ne, nije nužan filozofski koncept. Filozofski koncept može ubrzati proces. Jer bhakti ili duhovnost je prirodna osobina živog bića. I što smo više u vrlini, tim se lakše povezujemo. Intuitivno. Nadduša je u srcu živog bića. Nadduša upravlja lutanjima živih bića. I nadduša ti daje također poticaj iznutra. Zato sam rekao, ovo je znanost, dakle nije ideologija, nije ideja. Jer naći ćeš ljude koji izvanjski ne slijede nikakvu duhovnu praksu, ali imaju duhovne kvalitete. Zato što aspekti gjana joge su promišljanje i analiziranje. Čak i ako nemaš priručnik koji ti asistira da lakše analiziraš, ali ta sposobnost je urođena tu. I ljudi koji su više povezani s vrlinom, posebno ako su intelektualni tip, znači bramane, imaju tu gunu i karmu, oni prirodno promišljaju i razmišljaju. Ti imaš masu ljudi koji su društveni i socijalni reformatori, dakle djeluju kao bramane, čak i ako nemaju neko formalno obrazovanje. Zato što iz pobožnosti iz prošlog života oni dolaze sve sa visokom razinom svjesnosti i primjećuje ono što prosječan čovjek ne primjećuje. Jednostavno drugačije gledaju na život i svijet. Ali kada imaš znanstveno posložen sustav, metodiku ili metodologiju prenošenja i primanja znanja, onda je to ubrzan put, naravno. Ali nije slučajno da netko dođe u dodir s tim, netko ne. To je sve posljedica stvaranja pogrešnih zaliha u prošlom životu. Ne znam da li sam ti uspio odgovoriti na pitanje. To mi se radi. Ostavljajući svu vezanost, jogi djeluju tijelom, umom i inteligencijom, pa čak i osjetilima, samo da bi se pročistili. Sad će biti objašnjeno kako se očita ta vezanost. Kada osoba djeluje u svjesnosti Boga za zadovoljstvo Krišnih osjetila, svaka djelatnost tijela, uma i inteligencije ili čak osjetila pročišćena je od materijalnih nečistoća. Djelatnosti osobe svjesne Krišne ne donose materijalne posljedice. Djelujući iz svjesnosti Krišne, takva osoba lako dostiže razinu pročišćena djelovanja koja se naziva sad ačara. To opisuje Šrila Rupa Gosvami u svom Bhakti Rasamrita Sindhu 1.2.187. Ihayasya Haridasya Karmana Manasagira. Osoba koja postupa svjesno Krišne ili drugim riječima, koja služi Krišnu svojim tijelom, umom, inteligencijom i riječima, oslobođena je čak i u materijalnom svijetu. Iako može vršiti razne naizgled materijalne djelatnosti, nema lažnog ega, dakle ne poistovjećuje se sa tijelom i konceptom ja i moje. Poistovjećenje s tijelom to nije samo uvjerenje da sam ja ovo tijelo i onda sve doživljavamo jako dramatično povezano s tijelom, već poistovjećenje i sa suptilnim tijelom. Dakle, jako dramatično doživljavamo i misli, osjećaje i želje. I vezani smo, moji osjećaji, moje misli, moje ideje, moje želje, to je strašno važno. Osoba na duhovnoj razini svjesnosti želi za Krišnu. Dakle, decentralizacija se događa, potpuno. Dakle, fokus te osobe je zadovoljstvo Boga, ne moje zadovoljstvo. Kada je fokus moje zadovoljstvo, sav napor je uložen u tom pravcu, i eliminiranju sveg onog što može potencijalno ometati to zadovoljstvo. I to je preokupacija postojanja za živo biće. I ovdje je Rupa Goswami prekrasno to objašnjava. Dakle, istinska nevezanost znači da sve vidimo u odnosu s Bogom i sve shvaćamo da je Božje vlasništvo. I zaključak ovog poglavlja je, Prabhupada naziva formulom mira, ko upravo govori o tome. Ali danas nećemo doći do tu, to ćemo za sljedeći put, ali ću vam pročitati samo.
osoba potpuno svjesna mene, koja zna da sam vrhovni uživatelj svih žrtvovanja, strogosti, gospodar svih planeta i polubogova, te dobročinitelj i dobronamjernik svih živih bića, dostiže mir, oslobađajući se patnje uzrokovane materijalnim bjedama. To je zapravo najviša razina nevezanosti. Ponavljam, jedan učenik, odnosno jedan praktikant joge je došao posjetiti Bhaktivedanta Swami Prabhupadu i onda je rekao, moj guru je totalno indiferentan prema novcu. Iako mu neko donese donaciju, on uopće ne ide. Prabhupada kaže, kad meni neko ponudi novac, moja ruka samo napravi ovo. I sad, svi su bili šokirani. Šta to znači? Ne, Prabhupada objasnio, to nije novac, to je Lakšmi. Lakšmi je sinonim za božicu sreće. Božica sreće uvijek služi Krišnu. I sve što je povezano sa služenjem Krišne je ekspanzija Božice sreće. Prabhupada objašnjava dalje. Sadu ujutro dobije milion, na večer više nema ništa. On ne stavi na bankovni račun za poslije ili za neke nove planove. Nego on shvaća, ovaj milion mi je poslao Krišna, i taj milion treba uključiti u službu za Krišnu. Tako živi osoba koja je potpuno duhovno prosvjetljena. Naravno, to ne isključuje racionalno planiranje. Ali, takva osoba nije vezana ni za sreću, ni za nesreću. Ona ne živi da bi stvarala zonu komfora, niti je tužna ako nema zone komfora. Jednako funkcionira. Da, to sve je iz realizacije, ja nisam ovo tijelo. Da. I svjesnost je dočenje da je duhovna duša. I ono, ali nije, sve nije za Krišnu, ono što sam ti rekao, auto, sve za Krišnu je zapravo i za mene. Da. Ako vidim sebe kao duhovnu dušu. Da. Nije sad ništa za mene. Upravo sve to. Sve za Krišnu. Upravo to. Vin je situacija i to treba onak dosta naglasiti, jer ono, lažni ego se buni, kako sam sve za Boga, ništa za mene. Da, ono, hvala ti za tu poantu. To treba naglasavati ljudima po meni. Jer, hvala ti. Jer prije ti skoči lažni ego i uvjetovanost, zavisti na Boga ili koja je veća narta u korijenu. Zašto bi ja služio? Zašto bi ja sve dao Bogu? Ko je on? Da, što on meni daje? Što se izgovore, mislim da u tom trenutku opet treba ljude podsjetiti ono. I objasniti malo taj par rečenica filozofski. Sad ćemo to reći u mikrofon. Prabhupada objašnjava, odnosno vedska znanost objašnjava, da to djelovanje u ljubavnoj predanosti Bogu je najviši samo interes živog bića. Zašto? To smo objasnili ranije, ali važno je ponoviti uvijek. Najprirodnije stanje postojanja za živo biće je zadovoljstvo. To je zajednički nazivnik postojanja svih živih bića. Mi smo svi u potrazi za zadovoljstvom. Istinsko zadovoljstvo koje stvarno zadovoljava živo biće se ne može postići na osjetilnoj ugodi. Zato što potreba za zadovoljstvom je duhovna potreba, ontološka potreba nas duhovnog bića, a osjetilna ugoda je projekcija uma uvjetovanog živog bića tijelom grubim i suptilnim. O tome se radi. I osjetilna ugoda, osjetilno zadovoljstvo pruža privremenu ugodu, ali ne trajno zadovoljstvo. Djelovanje u ljubavnoj predanosti Bogu za zadovoljstvo Boga nas stavlja u poziciju da možemo kušati stvarno zadovoljstvo. Dakle, nama ništa nije uskraćeno, ali djelujemo kao sekundarni uživatelji. To ponavljam, dakle, odricanje ne znači prestati jesti. To znači prestati jesti hranu koja nam je ponuđena s ljubavlju Bogu. To znači odricanje. I taj neki mali aspekt žrtve koju mi učinimo je da zapravo razvijemo svjesnost
ne kuham za sebe, zato što ja želim fino papati, zato što sam ja gladan i tako dalje, već želim skuhati nešto za zadovoljstvo Boga, jer na taj način se povezujem s Bogom. I ta misao, ta usredotočenost i emocija koju će ta misao usredotočenost s vremenom proizvesti se zove ljubav. I kad to ponudimo Bogu, hrana nam ostane i mi je jedemo. I ona je fina. Sjećate se jučer Simhačevom farme i prsadu, hrane koju smo jeli. Sve jedno, prefino, prefino. Dakle, niko nije bio skraćen za hranu. Ali ta hrana nije kuhana daj da ja i moja ekipa se najedemo, dobro. Znači, ne, želimo ovo skuhati prekrasnu gozbu za Boga i ponudit ćemo iz ljubavlju Bogu. Prizvat ćemo ga da on kuša i onda mi kušamo nešto što se naziva prasadam. Dakle, ono što je učinilo razliku je svjesnost i ono koji je pripremio tu hranu, a još i ako mi koji kušamo tu hranu imamo tu svjesnost zahvalnosti, onda je to savršenstvo. Prehrambeno savršenstvo, možemo tako reći. Ili savršenstvo jedenja. Ako samo jedemo hranu zato što nam je jezik privučen s tom hranom i zato što želimo naći neku ugodu za sebe, onda smo nažalost u situaciji da to može pružiti ugodu, ali donosi određene karmičke posljedice koje nas ne uzdižu, nego nas spuštaju u svjesnosti. Dakle, dalje smo sebični, u strahu i tako dalje, i tako dalje. U žudnji, jadikovki, svim tim emocijama koje nisu baš previše konstruktivne. To je ono što čini razliku. U svemu je tako. Dakle, ni jedna vrsta osjetilne ugode u duhovnosti nije uskraćena, već se samo radi o tome da je primarni cilj zapravo djelovati za zadovoljstvo osjetila Boga. I to nije lako za razumjeti. To je, s jedne strane je te lako, ali s druge strane nije lako ako ne djelujemo u skladu sa tim načinom djelovanja. Čim osoba počne djelovati, odmah stekne iskustvo. Wow, pa da, jednostavno je. Znači, evo, Igor je dobar frenda koji je veliki gurman i smatra da je jedino, doveo ga na večeru, i smatra da je jedino meso fino, ispravno. Međutim, kad je kušao hranu ponuđenu Bogu, bio je totalno oduševljen s tom hranom. I pitao kad ćemo ići opet. Dakle, nije mu uskraćena hrana, nije mu uskraćeno gurmansko iskustvo. Ali je drugačiji pristup i takva osoba ako nastavi redovno jesti takvu hranu, s vremenom može promijeniti svjesnost. Ako se na neki način uključi u aktivnosti služenja Boga, onda se taj proces dramatično ubrzava. I u konačnici to je zapravo, kao što sam rekao, naš najveći samointeres. Tko ne želi živjeti bez tiskobe? Nitko ne želi živjeti bez tiskobe. Odnosno, nitko ne želi živjeti s tiskobom. Svako želi živjeti bez tiskobe. Zar ne? Svako bi htio biti oslobođen straha. Svako bi htio da se osjeća uvijek lepršavo, slobodno, u miru, u ljubavi. Zar ne? To je prirodno. I sad mi možemo pokušati doći do tog izbjegavanjem sveg što stvara stres i tako dalje, ili afirmativno djelovanjem na proaktivan način za zadovoljstvo Boga koji automatski donosi takvo stanje uma. Stoga, nije dovoljno samo shvatiti ja nisam ovo tijelo, već je važno djelovati kao duša. Duša djeluje kao kako bih rekao, u ljubavnoj predanosti prema Bogu. I ako djelujemo u ljubavnoj predanosti prema Bogu, iako prebivamo u tijelu, mi djelujemo zapravo na duhovnoj razini i doživljavamo duhovno iskustvo.
To tako funkcionira. Da se vratim na moj dio. Ovdje još malo. Dakle, vratimo se na ovu poantu koju Rupa Goswami. Osoba koja postupa svjesno Krišne ili drugim riječima koja služi Krišnu u ljubavnoj predanosti, tijelom, umom, inteligencijom i riječima, oslobođena je čak i u materijalnom svijetu, iako može vršiti razne naizgled materijalne djelatnosti. Nema lažnog ega jer ne vjeruje da je materijalno tijelo ili njegov vlasnik. Zna da nije tijelo i da njezino tijelo ne pripada njoj. Ona sama, kao i njezino tijelo, pripadaju Krišni. Kada sve što posjeduje tijelo, um, inteligenciju, riječ, život, obilje, upotrijebi za služenje Krišne, odmah dolazi u dodir s Krišnom. Sjedinjena je s Krišnom i nema lažnog ega koji je navodi da vjeruje da je tijelo. To je savršena razina svjesnosti Krišne. Nepokolebljivo predana duša dostiže savršeni mir jer nudi rezultate svih djelatnosti meni, dok osoba koja nije sjedinjena s božanskom osobom, već žudi za plodovima svog rada, biva zapletena. Za razliku od osobe s tjelesnom svjesnošću, koja je vezana za rezultate svojih djelatnosti, osoba svjesna Boga privržena je Bogu. Osoba privržena Bogu, Krišni, koja djeluje samo za njega, oslobođena je i ne brine se za posljedice svojih djela. U Šrimad Bhagavatamu je objašnjeno da je briga o rezultatima djelatnosti uzrokovana djelovanjem pod utjecajem dvostranog shvaćanja bez znanja o apsolutnoj istini. Krišna je vrhovna apsolutna istina, božanska osoba. U svjesnosti Krišne nema dvostranosti. Sve što postoji tvorevina je Krišne energije, a Krišna je sve dobar. Stoga je djelovanje u svjesnosti Krišne na apsolutnoj razini. Transcendentalno je i ne donosi materijalne posljedice. Osoba svjesna Krišne ispunjena je mirom, ali onaj tko... Pardon? Još jednom ću ponoviti. Osoba svjesna Krišne ispunjena je mirom, ali onaj tko se radi zadovoljenja osjetila zapliče u proračunavanje dobitka, ne može imati mir. Spozna da ne postoji ništa osim Krišne, razina je mira i neustrašivosti. To je tajna svjesnosti Krišne ili duhovne svjesnosti, možemo tako reći. Dakle, mir i neustrašivost. O tome smo pričali. Dakle, cijelo vrijeme govorimo o tom. Mir, neustrašivost, sreća, radost, opuštenost, zadovoljstvo. Što bi značilo neustrašivost? Što? Što bi značilo neustrašivost? Nema straha. Nema tjeskobe, nema straha. Ali kako bi, neko je ustrašio, ne znam, riskira i to, kako, dobro, nema straha, ali kako... Strah nastaje iz izvornog straha od prestanka postojanja. Dakle, strah od smrti. I očituje se kroz različite načine. Joj, što ovaj misli o meni? Joj, ja sam rekao nešto, da li on to krivo doživio? Dakle, to su sve, ono, mi smo stalno u tjeskobama raznim. Dakle, različite vrste stvari. Šta ako napravimo ovo? Šta će ovaj reći na to? Ako napravimo ono, što će... Znači, osoba živi bezbrižno. Nije opterećena svim tim stvarima. Zato što su njene namjere čiste. I čak i ako vidi da je netko njene namjere doživio krivo, takva osoba vrlo slobodno dođe do osobe. Jel sve u redu među nama? Evo, ti si tad i to. Jo, ma ne, nisam, oprosti, krivo si shvatio. Nisam, ne, nisam, stvarno mi to nije bio motiv. Razumiješ, jednostavno je bezbrižna, takva osoba je bezbrižna. Kao, znači, dijete nema iskustvo različitih vrsta, kako bih to rekao, životnih izazova, jer je zaštićeno. Roditelji se brinu za dijete i dijete se osjeća sigurno i zato se može bezbrižno igrati. Zamisli da je dijete stalno u nekoj, joj, a šta ako ovo, a šta ako ono.
Znači, zblokirana je, jednostavno ne može biti u sadašnjem trenutku, ne može se igrati. I ta nevinost, bezbrižnost djeteta dolazi potpune predanosti roditeljima. Osjećaja potpune sigurnosti u utočištu roditelja. I na isti način se osjeća živo biće koje je u utočištu božanske osobe. Potpuno bezbrižno. Da, super prijatelj. I to znači život potpune bezbrižnosti. Ili neustrašivosti. Kada utjelovljeno živo biće ovlada svojom prirodom i u umu se odrekne svih djelatnosti, sretno prebiva u gradu s devet dveri, materom tijelu, ne djelujući i ne uzrokujući djelovanje. Utjelovljena duša živi u gradu s devet dveri. Djelatnosti tijela, slikovito opisana kao grad, odvijaju se automatski pod utjecajem guna prirode. Premda se podvrgava tjelesnim stanjima, duša se može uzdići iznad njih ako to želi. Poistovjećujući se s tijelom, pati samo zato što je zaboravila svoju višu prirodu. Svjesnošću Krišne može oživjeti svoj pravi položaj i tako se osloboditi utjelovljenosti. Čim se posveti svjesnosti Krišne, potpuno se odriče vezanosti za tjelesne djelatnosti. Živeći takvim ovladanim životom u kojem se njezino rasuđivanje mijenja, sretno živi unutar grada s devet dveri. Te dveri opisuje sljedeći tekst. Utjelovljeni duh, gospodar grada svoga tijela, ne stvara djelatnosti ili plodove djela, niti potiče ljude na djelovanje, sve to čine gune materijalne prirode. Kao što će biti objašnjeno u sedmom poglavlju, živo je biće jedna od energija ili priroda Svevišnjeg gospodina, ali se razlikuje od materije, gospodinove niže energije. Na neki način, viša priroda živo biće od pamtivijeka u dodiru s materijalnom prirodom. Privremeno tijelo ili materijalno boravište koje dobiva uzroke raznih djelatnosti i njihovih posljedica. Živeći u takvom uvjetovanom ozračju ispašta posljedice djelatnosti tijela poistovjećujući se u neznanju s tijelom. Uzrok je tjelesne patnje i nesreće neznanje stečeno u pradavna vremena. Čim živo biće odbaci vezano za djelatnosti tijela, oslobađa se posljedica. Sve dok se nalazi u gradu svoga tijela, izgleda kao njegov gospodar, ali u stvari nije niti vlasnik, niti upravitelj njegovih djelatnosti i posljedica. Jednostavno se nalazi usred materijalnog oceana, boreći se za opstanak. Valovi ga oceana nose i nema vlast nad njima. Transcendentalnom svjesnošću Krišne treba izaći iz vode materijalnog postojanja. To je najbolje rješenje za živo biće. Samo će tako biti spašeno od sveg nemira. Ponavljam, ta vezanost ili nevezanost se odnosi na to da li vidimo sve odnose s Bogom ili ne. Dakle, nevezanost ne znači negiranje materijalnog postojanja, već pravilna percepcija realnosti koja nas okružuje i sebe unutar te realnosti. Svevišnji gospodin, dobro, tu ćemo stati zapravo. Točno. I sljedeći put ćemo završiti ovo poglavlje. Možda ima još neko pitanje ili komentar. Nadam se da sam bio dovoljno glasan. Demonski proizvod. Da, nešto pokušava neki zli tamo. Ha? Što?
Pazi šta ćeš odgovoriti, društvo je podijeljeno, Ma ne, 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 cijepljeni opa, ne, i necijepljeni. opće ne želim diskutirati u tom kontekstu. Izgubit ćeš jedan. Poanta je da osoba koja je potpuno predana Bogu se stavlja u potpuno ovisnost o Božjoj milosti. I takva osoba ne mari za to što će se dogoditi s njenim tijelom. I takve osobe su vrlo rijetke. Znači, takva osoba je To su jako promili rijetka. promila, tisućinke promila. Ha? Kažem, ta osoba je Vrlo tisućinke. rijetko. Osoba koja je na duhovnom putu i nema još tako čvrstu vjeru, ovisi o inteligenciji koju je dao Bog, o na duši i donosi određene odluke. Čim je svjesna Krišne, ona je odgovornija za posljedice svojih odluka. Dakle, ona ne maltretira druge sa svojim odlukama i posljedicama koje nastaju iz toga. I takva osoba nema potrebu uvjeravati nekog drugog u svoju spoznaju, istinu, odluku ili što god već. Ona je u miru sa svojom odlukom Baš me nazvaš prosti, čekaj, na drugi i svijet. čak i ako je donijela pogrešnu odluku, ona je u miru s tim. Mislim da su to odluke bakti počinike koji žele u drugoga vidi dobro, loše, Da, netko može imati spoznaju, upravo to, da je to sve demonsko i tako dalje, kako i će donijeti onda? odluku koja je, ne želim imati posla s tim, i preuzimati odgovornost za to. Čudi me da neko, to su ljudi ono 50-60 godina, znači 20-30 godina slušao filozofiju i onda baš tvrde ono kao da je tu neka urota, kao oni sad žele nekakvu demonsku, baš ono žele pobiti ljude zapravo, baš žele u cijepima se stvarno stane nešto i svi koji su vezani za cijepive, koji provjeravaju cijepiva, e svi su oni u igri, svi su oni u tavanu. I kad to ono, A onda da, baš bilo ono. mislim u to, ja se osobno ne mogu u to ufurati, netko vjeruje da je to tako i za njega je to realnost. Ja nemam potrebu nikog razuvjeravati u to. Ja samo hoću reći da je najviša razina duhovne svjesnosti je potpuna ovisnost o Bogu. Ali ti ne možeš isforsirati nekog ko nije na toj razini svjesnosti da umjetno bude na toj razini svjesnosti. Jednostavno ne možeš. I Krišna kaže u Arđuni, da duhovno napredna osoba ne uznemirava ljude koji su vezani za materijalno postojanje sa nametanjem nekakvih istina. Takva osoba svojim primjerom pokazuje život potpune predanosti i pokušava ohrabriti ljude na razini na kojoj jesu. Primjer. Dakle, Prabhupada je živio život potpune posvećenosti Bogu, ali njegova interakcija s ljudima je bila jako ljudska. Vrtlaru u Bhaktivedanta Menoru, Prabhupada bi ga svako jutro pozdravio i pitao kako ste, on bi rekao joj bole me zubi, i onda bi Prabhupada rekao imam 70, imam sve zube, pokušajte to i to, to vam je ajurvedski preparat, jako jednostavan i ono, biljka koju imate kraj sebe i sigurno će vam olakšati bol, žvačite klinčić, recimo. Dakle, nije se, ono, to ti je zato što si materijalno uvjetovan, zato osjećaš bol, patnja prestaje kad se uzdigneš na duhovnu razinu. Ne, nego se skroz povezao sa njegovom situacijom i pokušao ga ohrabriti u njegovoj situaciji na jedan ljudski pozitivan način. U nekoj drugoj situaciji, kad mu je došla učenica sa kćeri, tineđericom od 14 godina, koja je isto pravopadina učenica, koja je dijagnosticirana terminalna bolest, u totalnoj panici, strahu, tuzi, boli, Prabhupada je umirio, ali je propovjedao duhovnu znanost. Sad si u Vrindavanu, na najboljem mjestu. Mi ne živimo da bi dugo živjeli, mi živimo da bi živjeli svjesnost Boga. I ovo je najbolje mjesto gdje možeš biti u ovom trenutku, i ako se, čak i ako se ne uspješ usredotočiti na Krišnu, smrt je neminovnost koja nas sve čeka. Tebe sad, mene sutra, nekog je jučer, i duhovnost znači da shvatimo da smo zapravo vječni
i da prestankom postojanja tijela nećeš ti prestati postojati, već ćeš nastaviti služiti Krišnu. I jedna i druga su bile umirene. I to ne isključuje činjenicu da ta djevojčica vjerojatno je i dalje imala želju za životom i ne isključuje činjenicu da je majka osjećala tugu i bol i zbog tog što njeno dijete neće živjeti taj život i zbog tog što će izgubiti to dijete. Ali u isto vrijeme je tu i mir koji čista duša može donijeti u život takve osobe. Stoga je jako važno razumjeti te stvari. Da, mislim, ono, ima toliko razno raznih teorija i 12. su ljudi kopali zemunice, nagumivali hranu jer dolazi smak svijeta, pa smak svijeta nije došao. Zad ne? Sad će ovaj put je. Ovaj put sigurno. Ili recimo imaš sljedbenike nekih tradicija koji se pripremaju za smak svijeta, koji će svaki čas doći, ali ne znaju još datum, ali će sigurno uskoro doći. I nas par koji uspijemo sad postati vjernici, mi ćemo biti spašeni, svi ostali, nažalost, neće. I to možda ko zna koliko godina traje ta priča, ali nikako da se to dogodi. I dogodit će se kad se treba dogoditi. Ali ne je nužno kad smo mi umislili da će se to dogoditi. Ja mislim da bilo kakva je situacija u svijetu, da se previše s njom ne treba baviti, nego sa svojom osobnom duhovnošću. Da. Izvući najbolje, kako ti kažeš, iz ovog sklopljenog posla, da smo se našli ovdje u materijalnom svijetu Kali Jugi i radne svjesnosti. Da li, Ivan, da li vjeruješ da jedenjem mišeg izmeta može dobiti mišju groznicu i dobiti tešku infekciju, bolest? Može. Šta misli, je moguće? Vrlo vjerojatno. Da li misliš da jedenje mišeg izmeta se možeš izliječiti od neke ozbiljne bolesti kao što je recimo malarija, tifus ili nešto? A vjeruj mi da možeš. Znači, Radanac vam je bio toliko bolestan i onda su mu dali lijek. Međutim, on je bio u mračnoj sobi u ašramu i kao svaki dan je pio taj lijek i kad je zdravio, kad je došao k sebi, sve tablete su bile na mjestu. A jeo je miši izmet, ne znajući da ga jede. Ali se dogodio placebo efekt ili što god se dogodilo i čovjek se izliječio. Kako to moguće? Upravo bi trebalo biti suprotno, da mu bude još gore, ali eto nije. Znači, postoji jako puno kompleksnosti. Ako mi vjerujemo da je sve urota i sve ono, onda živimo u tom svijetu. Ako vjerujemo da postoji ono Krišna aranžman, da će nas Krišna zaštititi čak i ako pogriješimo, vjerojatno ćemo biti zaštićeni. To je tako. I sad argumentirati ko je u pravu, ko je u krivu je jako teško, ali da, mi interpretiramo duhovnost kroz svoje filtere i možemo vidjeti sve kao ružičasta slika i možemo vidjeti sve kao ono sile zla oko nas. Ali nije vjerojatno ni jedno, istina je negdje u sredini. Ono što je najbitnije, kako god čovjek da odluku donese u životu, fair je da preuzme odgovornost i da ne maltretira druge onda s tim. Jer to je nasilje, maltretira druge s tim. To ti je, recimo, primjer, jedan recentni primjer. Nedavno je Donald Trump bio proglašen kao lučonošom pozitivnih promjena. Cijeli jedan kult se stvorio, viralni kult oko njega. I on je u jednom trenutku osvijestio da se to događa i malo se ufurao u tu ulogu. Napustio je poziciju predsjednika Amerike i više niko ne spominje Donald Trumpa, niti on više lučonoša. Razumiješ, sve viralno, totalno. Neko kreira nešto i onda mu treba neko ko je predstavnik nečeg, a ta osoba uopće to nije. Ili možda je prepoznao, možda ljudima idem pokušati biti, ali
ta osoba nije kontrolor. I kad je maknuta sa scene, niš više, no, onda će neka nova kreacija. Netko može, recimo, se cijepiti i biti, ono, skroz to ostaviti ad acta i živjeti svoj život svjesnosti Krišne. Neko se ne cijepi, ali je stalno u agoniji. Strah, panika, maltretiranje nas, porobljavaju nas. Razumiješ? Ili s druge strane, neko se može cijepiti i onda razmišljati isto. Joj, šta ako, možda da se još jednom cijepim, pa još jednom, pa još jednom. I jedna krajnost i druga krajnost je besmislena. Najidealnije, ako vjeruješ da je to sve demonski utjecaj, vjeruješ u Krišnu, budi u miru s tim i budi dalje svjestan Krišne. Ako vjeruješ da će ti to cjepivo pomoći, cijepi se i budi u miru svjesnosti Krišne. I to je to. To je idealna situacija. Najidealna situacija je da jednostavno vjeruješ u Krišnu i sve je okej. E sad, da, naravno, sigurno postoji manipulacija s jedne i s druge strane. To je sigurno. Manipuliraju i provakseri iz straha, manipuliraju i antivakseri iz nekih svojih motiva. Isto strah. I isto vjerojatno straha. I sigurno je to tako. Jer niko ne može reći sa 100% sigurnošću da je ovo ispravno ili da je ovo ispravno. Jednostavno to nitko ne može, ovaj cijeli svijet je rizično mjesto u konačnici i niko nije rekao da će biti lijepo. Ja sam osobno išao, putovao 10 puta u Indiju, uvijek su mi savjetovali da se cijepim protiv ovog, protiv ovog, protiv onog i nikad se nisam cijepio i nikad mi ništa nije bilo. Ali to ne znači da možda neću otići jednom i da će mi nešto biti, možda i pogubno. Ali ja sam spreman na to. Moj motiv života nije živjeti dugo i nije umrijeti, ne znam, u Amruševoj ili ne znam gdje, nego gdje god da umrem, bit ću nesvjestan više tog tijela. I to tijelo će se raspast gdje god, da li umru u zlatnom krevetu ili u kanalizaciji, isto će biti. Raspašće se. Ili će ga spaliti ili će ga pojesti crvi i razgraditi druga živa bića. Neće biti razlike. A ja, duhovno biće, ću nastaviti postojati bez obzira da li sam umro u kanalu ili sam umro u zlatnom krevetu. Neće biti razlike opet. Dakle, nastavit ću postojati. Cijepiš, nećeš. Šta? Antivakser bi rekao, ako se cijepiš, ima Ana Marija Evo, piše. Ana Marija super piše, ako je netko u miru sa svojom odlukom, ona zapravo ne može biti pogrešna za tu osobu. To je cijela poanta. Ja sam to malo elaborirao, ona to sročilo u jednoj rečenici. Uopće diskutirati o ovoj temi na materijalističkom nivou je besmisleno, slažem se. Neko je u miru da ono nije dobro raditi neko zlo i što se mi u miru onak i sad nabrajam neke kreativne stvari koje ljudi rade, a ako su loše onda u miru s tim ne može biti pogrešno za njega. Za njega ne, ali to ne znači da možda nije Ma pogrešno. kako ne može biti pogrešno ako neko ubija druge ljude i siluje Ali druge ljude? on ima svoju logiku zašto je to njemu ok. Ali to ne, ja sam rekao, ali to ne znači da to nije pogrešno. Nisi čuo što sam rekao. To je pogrešno, naravno. Ali to su jako ono, zahtjevne teme i opće analizirati. U konačnici, materijalistička svjesnost ili svjesnost hedonizma je zapravo demonski mentalitet kojim je živo biće kontaminirano u dodiru sa željom za kontroliranjem i upravljanjem materijalnim svijetom. To je tako. A ja bih rekao da je to tak, samo za isto nekoga koji je na materijalnom nivou. Da, osoba koja je na duhovnom nivou, ona nije dirnuta tim utjecajima. Jednostavno nije dirnuta. Ali dirnuta kroz princip ljubavi koja se očituje u ovom svijetu kao samilost. I onda je dirnuta da
ta duša je ono koja je isto dijeli čestica Boga zbog svoje iluzije, pati, a namijenjena je sasvim za nešto drugo i zato ta samilost u ovom svijetu pokreće sve te osobe da probuđuju ljude i djeluju da ih povežu sa istinom, sa Bogom. Da, mislim, fokus uvijek je ovdje na proaktivno. Dakle, na proaktivno. Dobro. Fokus je na to kako djelovati na duhovnoj razini. I ako nam je to glavna misao, glavna vodilja, onda će se stvari razotkrivati u tom pravcu. Ako nas opterećuju, aha, ako je pogrešno ovo, ako ono, ako, onda će nam se stvari zapetljavati u tom kontekstu. I to je zapravo, to je najveći izazov za uvjetovano živo biće, smo na različite načine uvjetovani. Dakle, uvijek svjetlo. Tamasi mana džotir gamaja, ili kako se već kaže. Tamo gdje je svjetlo, nema tame. To je cijela poanta. Pravopada je u nekim okolnostima prihvatio medicinsku pomoć, u nekim nije prihvatio medicinsku pomoć. To, to je, to je tako, to je jednostavno, nekad jednostavno, ono, imaš intuiciju, da, to trebam napraviti, nekad ne, to ne trebam napraviti. To je tako. Mislim da se kažeš cijepilo ili bilo šta, nego ono, neko onda traži tu, postoje demoni i polubogovi ili šta već i onda sad desi se neka situacija i onda to što su čitali nešto, ono to prenosi na tu situaciju, to sam ja Da, shvatio sam. U tom kontekstu smo i mislio. Da, diskutirali. recimo kad je bio rat u Hrvatskoj, onda niko neće reći, aha, ne znam, možeš reći za sebe da su demoni, ali rat ne može se samo tako pravdati što je to bio rat, Da, po svemu. da. Mislim, da, postoje vrlo jednostavna objašnjenja izvanjska, ali postoji i karmička objašnjenja, duboka karmička objašnjenja. Otkud uopće poriv za agresijom, za tom ono, političkom namjerom. Da, to je definitivno rezultat demonskog mentaliteta. Jer da su ljudi pobožni, ne bi imali potrebe u ono, ne znam što god već kreirati ideje, mi smo bolji, vi ste loši, ili osjećati prijetnju, ili što god već, to se ne bi događalo. Ali ratovi su uvijek kompleksne karmičke posljedice na ubijanje životinja, na različite vrste nasilja koje se događa, individualno onda eskalira na nekoj kolektivnoj razini. I to je tako. I netko u tom ratu djeluje časno, neko nečasno i to je tako. Ljudi koji su kšatrije, oni osjećaju častan poziv da brane nešto što je svoje i to je opravdano šastrički, možemo reći. Napadač je griješan, onaj koji se brani, on nije griješan. To je tako. Mislim, to su onako. Opisano je, onaj ko zapali kuću, ko otme tuđu ženu, ko napadne, taj je napadač. I suprotstaviti se takvoj osobi je darmički, to nije griješno. To je jednostavno tako. Okej, ovdje više nema pitanja, možda netko od vas ima. Da, evo Ana Marija napisala, ovo bi bilo super da se propovjednici posvete ohrabrivanju ljudi da se još više posvete služenju Boga, a ne, ja sam informiran s te strane pa sugeriram da je bolje ovo ili ono. Da, definitivno se slažem s tim.
duhovnost je, jedan od aspekata duhovnosti je da što se više povežemo s Bogom, tim ćemo biti u miru sa samim sobom, bez obzira na odluke koje donosimo u životu. To je cijela poanta. I ja isto osobno smatram da kao što propovjednici duhovnih tema ne bi trebali govoriti ljudima za kog da glasaju na izborima, koje odluke da donose u životu, bilo čemu, da jednako tako isto ne bi trebali se baviti tim temama na taj način, već jednostavno hrabriti ljude da uzmu utočište u Bogu, jer je to u konačnici jedino rješenje za sve probleme s kojima se čovjek susreće. Ok, stat ćemo ovdje, hvala.